izvješće o jednogodišnjim shemama i one mogu donijeti rizik potencijalnog povrata sredstava, odnosno netrošenja u takve okolišne i klimatske ambicije. Mi smatramo da su, da su mjere koje su se odnosile na doprinošenje okoliša i klimatskoj ambiciji, a iz drugog stupa, iz onoga što sad zovemo programa ruralnog razvoja, dosta dobre, one su višegodišnje i ne stvaraju takav rizik. Dakle, nepoznata nam je tematika i mi smo stava prilično čvrstog da one moraju biti dobrovoljne. Dio zemalja članica podržava takav stav, dok jedan dio misli da bi trebali biti obvezni. Vidjet ćemo, evo. Koliko će nama trebati da uhvatimo taj ritam, da ide da dostignemo one zemlje kojima to nije problem ispuniti? Što se tiče ekostandarda, pa ne bih ja rekla da Hrvatska baš zaostaje po nekim najvažnijim pokazateljima za primjenom ekostandarda. Mi samo s obzirom na problematiku i donošenja i procedura i određenih pravila iskazujemo bojazan. Iskazujemo bojazan da bi moglo doći do povrata sredstava s obzirom na proceduru, a Hrvatska može biti uzor u mnogim načinima doprinošenja ekološkim i klimatskim ambicijama, isto tako što se tiče bioraznolikost, a ja smatram i to ću jasno reći da mi trebamo se sad u ovom trenutku koncentrirati najviše na produktivnost i na zaštitu i razvoj malih poljoprivrednih gospodarstava. Hoće li poljoprivredni sektor imati koristi od ovoga novog instrumenta EU sljedeće? Da. Mislim da pripreme stoje dobre. Mi smo recimo prije 20 dana pokrenuli prijave u bazu razvojnih projekata koja se odnose na područje poljoprivrede i mi smo s jučerašnjim danom zaprimili gotovo 600 prijavljenih projekata, od čega je trećina ima recimo već potvrde glavnog projekta ili u potpunosti prijavljenog projekta tešu dokumentaciju. I ono što nas veseli, pored odgovora malih poljoprivrednika, pored odgovora jedinica lokalne samouprave što se tiče ruralne infrastrukture, imamo i snažan odgovor prerađivačke industrije. Bez nje nema razvoja ni primarne poljoprivredne proizvodnje. Što se tiče ovih novih instrumenata i budućeg fonda za oporavak, ruralni razvoj sudjeluje s otprilike 200 potpora za ruralni razvoj iz fonda za oporavak i otprilike 200 milijuna eura, no mi smo isto tako dio prijedloga podnijeli i ovom generalnom okviru za oporavak, jer smatramo da tamo postoji prostor i za ruralnu infrastrukturu i za hrvatsku prerađivačku industriju i njezinu transformaciju i dalje jačanje. Mi smo u proteklom razdoblju zaočekivati je, kad, naravno kad sve isplate završe, da ćemo utrošiti oko 3 milijarde 400 milijuna eura iz europskih sredstava što se tiče hrvatske poljoprivrede za narednih 7 godina. Opreznom procjenom vođeni, čekalo bi nas otprilike oko 4700, 4,5 za izravna plaćanja i ove strukturne promjene kroz dosadašnje, sad to zovemo drugi stup, program ruralnog razvoja, u budući će to biti jedan nacionalni strateški plan, plus 200 milijuna iz fonda za oporavak, to bi bilo 4700, no to su procjene u stalnim cijenama, kad to pretvorimo tekuće cijene, mi smo na gotovo 5 milijardi eura što se tiče poljoprivrede. Evo. Pametno ih utrošimo. Kad bi po vašem saznanju i ritmu Hrvatska mogla izaći sa prvim mislite za fond za oporavak, baš za fond za oporavak. Za ovo što savjetuje komisija da se počne već u 10. mjesecu, kako sam ja shvatila, rok je do 4. Znači, 15.10. mi ćemo imati određene smjernice i nacrte. Bićemo svi u skladu s rokovima koji su nam preporučeni. Što se tiče fonda za oporavak sredstava i instrumenta buduće generacije, oni će se trošiti tijekom narednih nekoliko godina, veći dio u prvim godinama oporavka. Što se tiče rurala, tu imamo još nekih otvorenih pitanja, odnosno poljoprivrede, vezano za mogućnost trošenja sredstava za oporavak u ovim prvim godinama tijekom prijelaznog razdoblja. Međutim, i hrvatsko predsjedništvo je tome značajno doprinijelo. Što se tiče poljoprivrede, nema prekida plaćanja, nema prekida ni za izravna plaćanja, ni za nove investicije putem tranzicijske uredbe koju smo mi kao predsjedništvo doveli do nekog općeg pristupa.